Ako zamišljaš sebe kako istražuješ tajanstvene reakcije, proučavaš elemente i molekule i otkrivaš fascinantne zakonitosti svijeta oko nas, onda izaberi neki od naših hemijskih smjerova. U srednjoj stručnoj školi Spasoje Raspupović postoje tehničari hemijsko-farmaceutskih procesa i ispitivanja. Pozivamo te na uzbudljivo putovanje kroz čudesni svijet nauke. Vi ste znali da u srednjoj stručnoj školi Spasoje Raspupović u Podgorici postoje smjerovi grafički tehničar, sa nama te čeka uzbudljiv svijet digitalne i klasične štampe. Koliko te zanima grafički dizajn, rad u Photoshopu i Illustratoru, realizacija plakata, flajera, časopisa i drugih grafičkih proizvoda, pridruži nam se da zajedno stvaramo. Jesi li kreativan? Imaš osjećaj za oblike i boje? Želiš izrađivati unikatne predmete od metala, srebra i emajla? U srednjoj stručnoj školi Spasoje Raspupović nudimo ti priliku da postaneš obrađivač plemenitih metala. Nauči umjetnost izrade nakita, suvenira i dekorativnih predmeta. Da li znaš da u srednjoj stručnoj školi Spasoje Raspupović postoji smjer za prehrambene tehničare? Uđi u svijet hrane s našim programom za prehrambene tehničare i otkrij sve tajne procesa proizvodnje, analize i sigurnosti hrane uz stručno vodstvo našeg tima. Da li ste znali da u srednjoj stručnoj školi Spasoje Raspupović u Podgorici postoji smjer pekar? Zar on je svijet pekarske magije? Postani dio naše priče gdje tradicija susreće inovaciju i svaki pekarski proizvod postaje umjetnost. Znali da u srednjoj stručnoj školi Spasoje Raspupović postoje smjerovi agrotehničar i rasadničar cvijećar? Agrotehničari i rasadničari cvijećari su dva čarobna zanimanja koja čine svijet prirode još ljepšim i plodnijim. Ova zanimanja čine tim koji podržava prirodu, čuva biljni i životinjski svijet i stvara divne prostore za nas i buduće generacije. Budi dio tima koji hrani čitav svijet.